Kada ga vide njegovi sugrađani, obično kažu, nemojte blizu njega, s njim se dešavaju nevjerovatne stvari. Ali svi su ponosni na njegove podvige. Zoran Mić, mrmi golman fudbalskog kluba Borac iz Kozarske Dubice, za par godina spasio je 8 ljudskih života, a sve to igrom sudbine. To je počelo 1996. godine u Banja Luci na utakmici. Došlo je do sudara dva igrača, gdje je jedan ostao na zemlji. Svi se razbježali. Ušao je doktor koji je bio sa nama, on je sad već pokojni doktor Šolaja, i sa njim sam spasio igrača. Nakon toga događaji su se nizali kao na traci. Išli smo i ugledam kacigu kraj puta. Međutim, navečer je već bilo, pa su ljudi prolazili kraj toga. Ja sam prošao i 50 metara sam rekao, ja moram stati ovdje. Ovi su igrači rekli, zašto bi stajali? Ja kažem, ugledao sam kacigu, mora da se nešto desilo. Pošli smo da tražimo tamo, vidimo kraj puta. Našli smo 20 metara u nekom, najmo reći, šiblje to bilo. Našli smo motor, našli smo momka, sav polomljen. Zvolili smo policiju, zvolili smo hitnu pomoć, uz pomoć tih ljudi koji su isto bili tamo. Uspjeli smo ga iznijeti na cestu. Momak je bio 35 dana u komi, ali preživio i hvala Bog i dan danas je sa nama. Neke od scena spasavanja često mu se vraćaju u snu. Neke stvari što sam uradio, ja ne znam ni sam, što kažu doktori, kako sam to izveo. Sad ne mogu se sjetiti, ali u tim trenucima imaju baš i slike spašavanja Marića, to gdje sam se, kad sam vidio te slike, nisam mogao ni sam vjerovati. Mrmiju su za njegove podvige uručena brojna priznanja, a o kakvom čovjeku je riječ najbolje svjedoči činjenica da je novčani dio tih nagrada usmjerio za pomoć drugima. Jer za Zorana pomoći nekome ko ne može da uzvrati, znači biti čovjek.